Veliki pozdrav svima, pripremat ćemo teleću bečku, a ovaj komad je teleći šov. Moramo ukloniti sve žilice, svu masnoću, treba nam čisto meso. Zato ću koristiti nož sa špicem kako bi lakše uklonio, kako ne bi ulazio u meso. To je taj mišić koji ćemo koristiti. Samo ću ovdje još ovo očistiti i onda idemo na rezanje šnicli. A ovaj komad ćemo ostaviti za kasnije. Ako vam klizi ovo iz ruku, slobodno možete uzeti jedan ubrus da uhvatite da ne kliže kako bi vam bilo lakše. Ali obavezno lagano, samo da se ne porežete. Još malo ću ovaj dio ovdje očistiti. To je to. Odstranit ću ovaj prvi dio koji nije ravan kako bi dobio ravne šnicle. Pošto je ovaj mišić ovako mali, uradit ću ovako, znači rezat ću pola centimetra debljine, ne do kraja. A sljedeću ću rezati do kraja. Evo ovako, šnicla mora da bude jednaka, kako bi se ravnomjerno pekla. Ako jedan kraj bude tanji, jedan deblji, jedan će se presušta, drugi neće biti pečen. Znači oštar nož, ruka uz meso, lagano rezati i paziti na prste. Kad lagano budemo rezali, onda ćemo dobiti ravnomjernu šniclu, a to nam je u cilju. Znači opet ne do kraja, ponovo sljedeći dio. Kad isticamo šniclu, ona će povećati svoj obim i znatno će se stanjiti. I meso će biti mekše. Nakon što sam ih izrezao, vrijeme da ih istucam kako bi ih stanjio i kako bi meso bilo mekše. Preko mesa obavezno stavite jednu ovakvu providnu foliju, jer kad budemo udarali čekićem da se meso ne lijepi i ne podiže. Ravnom stranom treba meso udarati. Podignem foliju, okrenem šniclu i ponovim proces. Prva šnicla je spremna, stavit ćemo je ovdje i ponovim isti postupak i sa ostalim šniclama. Kad sam sve šnicle isticao, vrijeme da ih posolimo.
Važno je posoliti šnicle prije nego što ih uvaljamo u brašno, jer jaja nećemo soliti. Dodajem dosta palminog ulja, ono je najbolje za prženje bečke šnicle. Ulje se zagrijava tako da ćemo sad pripremiti jaja. Ona su najvažniji dio kod teleće bečke jer ne smiju biti previše umućena, a to ću vam sad i pokazati. Nećemo dodavati u jaja nikakve začine, samo ih malo umutiti. Ja, to je to. Ovako treba da izgleda. Sad ćemo provjeriti je li nam ulje spremno i da počnemo sa prženjem. Uzet ću malo prezli. I ako ona zapjeni sad kad dodam, znači da je ulje spremno. To je to, idemo na pečenje. Šnicla ide prvo u brašno. Nakon brašna ide u jaje. Nakon jaja ide u prezu. To ovako ide na pečenje. Tri do 4 minute je potrebno da bude gotova. Šniclu ću ostaviti u jednu posudu gdje ima malo ubrusa kako pokupilo masnoću.
Ovako se priprema teleća bečka. Veoma jednostavno. Svoje goste ćete sigurno iznenaditi sa ovakvim receptom. Korica je baš kako mora da bude. Nema ništa bez teletine i janjetine. To je definitivno.